Zagrepčane i Osjećane ovih su dana neugodno iznenadili mjesečni računi za grijanje. Tvrde, zima nikad nije bila toplija, a računi nikad veći. Po više detalja idemo do Martine Bolšec. Martina, što kažu u HEP-u, je li došlo do neke pogreške? Ne, u HEP-u kažu baš svi računi su regularni, a to što su nekim građanima došli veći iznosi, kažu isključivo je zato jer su se građani i grijali više. Naime, ovo je argument o nikad toplijoj zimi u HEP toplinarstvu, pravdaju službenim podacima Državnog hidrometeorološkog zavoda, a prema tim podacima siječanj ove godine je bio 2 stupnja hladniji nego što je bio siječanj prošle godine. Također isti ti podaci kažu da je prosinac 2015. bio nešto hladniji nego što je bio prosinac godinu dana prije. Unatoč tome građani su itekako bijesni i kažu teško im je povjerovati da samo 2 stupnja niže mogu toliko povećati račune, nekima su se povećali gotovo 50%. Reakcije iz Zagreba i Osijeka prikupila je kolegica Martina Družinec. 583 kune i 51 lipa. Toliko je Milena platila posljednji račun za grijanje. 100 po 100 kuna račun joj raste svaki mjesec. Oni najviše nas oderu. Svoj račun povećalom proučava Ivan. 12. mjesec, evo ti, 493, sad smo dobili 585. Nama u spavačoj sobi uopće radijator ne uključujemo, imamo ga samo u dnevnom boraku, u kupatilu i u trpezari. Mislim, 3 radijatora, mislim, to je jako, jako puno. Isti problem, drugi grad. I Zagrepčani strahuju od dolaska novih računa. 12.1. Šok i nevjerica pri usporedbi. Razlika između 1. i 12. mjeseca čini mi se baš nekako nerazumljiva, ne razumijem. Račun za ovaj siječanj 2016. usporedio sa siječanj 2015. godine, te ovaj račun veći za nekakvih 165 kuna. Što više štede, više plaćaju. Izolirali smo stan, sve smo napravili, mislim, nama da bude jeftinije, ali to je abnormalno. Radijatori su hladni, a sad koliko ćemo platiti, to ne znamo. Zanima ih tko im kroji sudbinu. Gdje je razlog? Pa ljudi bismo znati. A evo i razloga. HEP toplinarstvo krajnjim kupcima obračunava i raspodjeljuje isključivo onu količinu toplinske energije koju očita na zajedničkim mjerilima toplinske energije u toplinskoj podstanici. Raspodjelu ukupne količine toplinske energije na pojedine krajnje kupce obavlja u skladu s pravilnikom o načinu raspodjele i obračunu troškova za isporučenu toplinsku energiju. Milena pak kaže da, iako bi morali, službenici HEP toplinarstva u zgradu dođu da joj se ni ne jave. Čak ni u knjigu ne upišu stanje potrošnje. Tu sam ja njemu napisala. Vidite, protok vode je 2,95. Imam osjećaj da oni to naprave kako im odgovara. I dok su nekada svi željeli biti priključeni na toplanu, danas bi se istoga prava rado odrekli. Dobro, Martina, ima li razlike u cijeni možda veze s razdjelnicima u zgradama s više od 70 stanova? Rok za ugradnju istekao je već krajem prosinca. Pa kazne za to kreću se od 10 do 50 tisuća kuna, no u HEP toplinarstvo kaže oni nisu ti koji će te kazne ispisivati i naplaćivati, dakle na njihovim računima te kazne neće stajati. Međutim, pojašnjavaju mi kako u zgradama gdje je dio stanara ugradio razdjelnike, a dio nije. E, oni koji nisu ugradili razdjelnike, njima će se automatski obračunati jedna zakonska obveza, zove se korektivni faktor, i njihova potrošnja toplinske energije zbog tog korektivnog faktora odmah će se uvećati i za 100%, samim time za određeni iznos uvećat će se i njihovi računi. Sve u svemu, imali razdjelnike ili ne, građani kažu računi su ipak nerealno visoki, a svoje pritužbe uputili su i samom HEP toplinarstvu.